planiranje. U ovom modulu produbit ćete znanje o podvodnom svijetu i njegovim karakteristikama, naučiti kako organizirati ronilačke izlete, te kako pomoći i spasiti svoje badije. Podvodni svijet. Ronioci na dah rone svugdje, u hladnim sjevernim vodama, toplim tropskim morima, u oceanima, u jezerima i rijekama. Svaki je vodeni okoliš svijet za sebe, ali dijeli neke sličnosti koje možemo opisati. Jedan od najvažnijih parametra vodenog okoliša za ronioce na dah je temperatura vode, koja najviše utječe na odabir ronilačkog odijela. Temperatura vode može varirati od točke ledišta, blizu minus 2 stupnja, za morsku vodu, pa sve do preko 30 stupnjeva. Također, uz zemljopisnu lokaciju, temperatura vode varira i s dubinom. Generalno se smanjuje što dublje ronite. Može se smanjiti postupno ili iznenada, s naglom promjenom u temperaturi zvanom termoklina. Dva se sloja vode, topli i hladni, ne miješaju, već ostaju razdvojeni, što stvara zonu razdvojenosti koja na izgled treperi. Drugi važan parametar koji karakterizira vodeni svijet je vidljivost, odnosno udaljenost do koje možete jasno vidjeti. Na to utječu različiti faktori koji su obično povezani sa suspendiranim česticama i kretanjem vode. Vidljivost ima veliki utjecaj na osjećaj ugode ronioca, barem na psihološkoj razini. S iskustvom ćete naučiti da isto mjesto ronjenja nudi vrlo različite uvjete vidljivosti, ovisno o sezoni i vremenskim uvjetima. Nemojte se iznenaditi ako na mjestu gdje je voda često kristalno čista, može biti dana kad je vidljivost izuzetno loša. Valovi. Valovi su perturbacije površine vode. Vama se čini da se voda na površini kreće, ali zapravo se prenosi samo energija. Valove u moru stvara vjetar koji puše paralelno s površinom. Pod utjecajem vjetra molekule vode izvode kružne putanje koje se prenose na molekule u blizini i na one ispod. Ako vjetar i dalje pokreće obližnje molekule, valove raste, povećavajući se u visini, odnosno razlici između najvišeg dijela brijega i najnižeg dola. Val je dakle veći što je duže djelovanje vjetra i što je veća duljina nad morem nad kojim je puhao, takozvani doseg vjetra. U česticama ispod, kružna putanja postaje sve manja, sve dok ne nestane na dubini koja iznosi približno polovinu valne duljine, udaljenosti između dva uzastopna brijega. To je opis prekrasnih zaobljenih valova koje vidite na moru. Kada se ti valovi približe obali, čestice bliže dnu više ne mogu raditi kružne putanje i njihova se orbita urušava, sve dok ne postane paralelna s morskim dnom, odnosno podvodna struja. Ta radnja usporava val i uzrokuje zbližavanje brijegova, povećavajući njihovu visinu do te mjere da postaju nestabilni i lome se, što dovodi do poznate surf zone. Upravo u ovoj situaciji dolazi do stvarnog istiskivanja vode koja se kreće prema obali, a zatim se vraća natrag. Za ronioce na dah, područje gdje se valovi razbijaju opasnije je od zaobljenih valova na moru. Struje. Uz valove postoje ujednačena kretanja vode koja se prostiru na veće udaljenosti u odnosu na jednostavne orbite čestica.
te su struje u praksi rijeke koje teku u vodi. Kada ronite na dah i pokušavate plivati protiv struje, možete se dovesti u opasnost i uzrokovati ogroman gubitak energije. Srećom, neke struje možemo predvidjeti ili provjeriti prije nego uđemo u vodu. Ako planirate odlazak na ronilački izlet negdje gdje postoji mogućnost podvodne struje, uvijek morate voditi računa o njezinu smjeru. Pripremite rutu za zaron koja u potpunosti ide u smjeru struje. Ako se iznenada nađete u struji, ne plivajte uzvodno, već plivajte okomito na nju i prekinite roninje. Plima i oseka. Najjače struje koje susrećemo su one koje proizvode plima i oseka. Zemlja i Mjesec tvore rotirajući sustav koji deformira masu vode planeta, stvarajući dva ispupčenja. Zato razina mora varira ovisno o rotaciji planeta. Međutim, miješanje s nastalim kopnenim masama stvara lokalne posebnosti. Vrijeme plime i oseke navedeno je u posebnim tablicama morskih mjena, određenih lokalnih područja. Zbog kombiniranog djelovanja sunca, plima je veća kod mladog i punog mjeseca, a manja u četvrtinama mjeseca. Opasnosti i zaštita vodenog okoliša. Broj grabežljivaca u vodi opasnih za ljude neznatan je u usporedbi sa svim divnim stvorenjima koje ćete susreti. U tropima, čak i u vodi zaraženoj, kako kažu morskim psima, najčešći bolni susreti ronioca su oni s vatrenim koraljem, kolonijom mikroskopskih ubodnih stvorenja koja se uopće ne kreću, a koja dodirujemo zbog nepažnje ili neznanja. Zbog toga je važno uvijek roniti sa zaštitnim odijelom, čak i ako je voda topla. Dobar tečaj morske biologije i čitanje prije ronjenja u novom vodenom okruženju, nekih prirodoslovnih vodiča specifičnih za mjesto na kojem ronite, pomoći će vam u sprječavanju mogućih ozljeda. Promišljeno ponašanje, puno poštovanja prema životinjama, posebno ako niste upoznati s njima, osigurat će izbjegavanje potencijalnih opasnosti. Posebno obratite pažnju na to gdje stavljate ruke i peraje. Kako biste izbjegli bolne susrete, nosite rukavice. U nekim dijelovima svijeta to je zabranjeno zbog zaštite vodene flore i faune od ljudi. Ovo nije iznenađujuće jer rukavice štite vaše ruke od opasnih kontakata, ali ne štite ostatak morskog života. Sva vodena stvorenja imaju osjetljive zaštitne prevlake koje ih štite od infekcija, parazita itd. Dodirivanje životinje može uništiti taj zaštitni sloj. Čak i sediment ili pijesak uzburkan perajama može zagušiti malena stvorenja koja okružuju stijene ili grade koraljne grebene. U mnogim je zemljama zabranjeno skupljati žive školjke, a u nekima čak i mrtve. Kazne su vrlo visoke. Kada zaronite u podvodni svijet, zapamtite da su životinje koje promatrate divlje. More je naša džungla i kao ronioci moramo ga čuvati. Naša je dužnost kao direktnih korisnika njegovih ljepota predati vodeni svijet potomcima u onom stanju u kojem smo ga našli, ili još boljem. Osim propisa i zakona kojih se očito uvijek treba držati, dobri ronioci imaju svoj kodeks ponašanja prema kojem vodeni svijet zaslužuje najveće poštovanje. Pazite da ne zagađujete, ne ostavljajte smeće naokolo i ako ste ribar, ne uzimajte ništa što zakonom nije dozvoljeno i što kasnije neće biti pojedeno.
Izleti brodom. Vidljivost u vodi općenito je bolja na područjima koja su udaljena od ljudskih naselja, pa mnogi ronioci radije idu do takvih lokacija brodom. Kada ronite s ronilačkim centrom ili krećete na krstarenje, na raspolaganju ćete imati osoblje koje će se brinuti za vas i dati vam precizne upute kako se ponašati, gdje pohraniti svoju opremu itd. Ako ronite s prijateljima na malom brodu, i vi ćete im morati pomoći i surađivati s ostalima. Slijedite upute osobe odgovorne za izlet koja će koordinirati sve ronioce. Kada samostalno planirate ronjenje, dobro je ostaviti kompletan program izleta kod osobe koja će ostati na kopnu, vrstu broda koji ćete koristiti i njegovo ime, osobe na brodu, predviđeno vrijeme polaska, mjesto ronjenja i predviđeno vrijeme vašeg povratka. Ako nešto pođe po zlu, ova osoba može prijaviti neuspjeli povratak nadležnim vlastima. Na brodu uvijek mora biti pomoćnik koji je u stanju upravljati njime, voziti ga te koji je spreman intervenirati. Ova će osoba provjeriti sidro i nadzirati ronioce na dak s površine ili ih pratiti čamcem kako bi im pomogla po potrebi. Ako lako dobijete morsku bolest, ne trebate uzimati nikakve lijekove jer mogu imati djelovanje koje ne pogoduje aktivnostima ronjenja na dak. Kako biste spriječili morsku bolest, izbjegavajte uzimati tekućinu prije nego što krenete. Ako vam je zlo, ne ulazite u vodu. Ako trebate povraćati, ne zaboravite se nagnuti preko ruba plovila na donju vjetrenu stranu. Kako biste smanjili učinke morske bolesti, lezite ondje gdje se čamac manje ljulja. Svježi zrak vam pomaže da se osjećate bolje, ali imajte na umu da hladnoća također pogoršava simptome. Planiranje. Planiranje je termin koji koristimo kako bismo osigurali da se izlet na otvorenim vodama odvija na siguran i ugodan način. Planiranje izleta otvorenim vodama može se podijeliti u tri faze. Napredno planiranje, planiranje prije ronjenja i izvedba. Prvo što treba odlučiti jest koja je svrha izleta. Nakon što odlučite što ćete raditi i s kim, morate odlučiti kamo ćete ići. U ovom slučaju najbolje je uspostaviti lokaciju prvog izbora i alternativu, koja će vam omogućiti da odete na izlet i kada vjetar i morski uvjeti onemoguće vaš prvi izbor. Ako nikada prije niste bili na odabranoj lokaciji, trebate se prethodno informirati o lokaciji i ronilačkom okruženju, vrsti morskog dna, temperaturi, struji, zaštićenim područjima i sl. To možete učiniti na različite načine. Tražite informacije od iskusnih ronilaca, čitajte članke objavljene u časopisima, pregledajte nautičke materijale, karte, pilotsku knjigu i sl. Pretražujte internet. Internet je doista neiscrpan izvor informacija, ali ne postoji jamstvo točnosti istih. Barem neke informacije moraju biti točne, poput informacija koje se odnose na postupanje u hitnim slučajevima. Najbliža jedinica kisika, prijevoz od ronilačkog mjesta do najbliže bolnice, telefonski brojevi za poziv itd. Morate provjeriti je li oprema koja vam je potrebna u dobrom stanju. U slučaju problema morat ćete je popraviti ili pronaći potrebne rezervne dijelove. Stoga je potrebno da se ta provjera izvrši na vrijeme, nekoliko dana prije samog izleta. Preliminarnim osvrtom na meteorološku situaciju, korištenjem upisanih izvora informacija, zaključuje se faza naprednog planiranja. Dan prije izleta trebate skupiti svu opremu i označiti svaku stavku s kontrolnog popisa dok ju stavljate u torbu. Provjerite vremensku situaciju noć prije ili ujutro na sam dan izleta i utvrdite jesu li uvjeti povoljni. Po dolasku na lokaciju morat ćete isplanirati izlet sa svojim badijem. Planiranje prije ronjenja uključuje odlučivanje o mjestu ulaska i izlaska, određivanje rute, odabir voditelja, ponavljanje signala, postavljanje granica dubine,
provjeravanje ispravnosti komunikacijskog sustava i zamišljanje bilo kakvog potencijalnog problema ili neugodnosti koje bi se mogle pojaviti. Dnevnik ronjenja. S vremenom ćete naučiti organizirati odlične izlete ronjenja na dah. Najbrži način za stjecanje ove sposobnosti jest pisanje izvještaja o tome kako je izlet prošao, popisivanje opreme koju ste nosili, količine korištenih uteka, svih problema koji su se pojavili, stanje vode i sl. Prije svega, važno je naznačiti vrstu izleta, postignute dubine i broj obavljenih zarona. To će vam omogućiti da pratite poboljšanja u vašoj izvedbi, ali i osvještenije planiranje sljedećih izleta. Za pisanje izvještaja o izletu koristite PSS-ov ronilački dnevnik, posebno dizajniran za bilježenje svih ronilačkih aktivnosti. Problemi tijekom izleta. Najvažnija stvar u rješavanju problema vezanih uz ronjenje na dah nije rješavanje opasnih situacija, već njihovo sprečavanje te primjećivanje da nešto ne ide kako treba u vodi. Ronioc na dah može se smatrati stručnjakom ako je u stanju tijekom samog izleta predvidjeti kako će se razvijati određena situacija. Ta se sposobnost može razvijati samo iskustvom. Možda vam se čini čudnim, ali većina ronilačkih problema pojavljuje se na površini. Jedni od njih su i motorni čamci koji se često, unatoč oznakama, opasno približavaju. Budite vrlo oprezni ako čujete zvuk motora. Ako vam se dogodi da progutate vodu, nosite se sa situacijom bez straha. Ako se ne možete održati na površini, primite se za plutaču ili otpustite i odbacite svoje utege. Ne uklanjajte masku s lica dok ne dođete do obale ili brodice. Na taj način spriječit ćete njen gubitak. Ne inzistirajte na pokušaju plivanja protiv struje, nego zatražite pomoć. Ako ostanete bez daha, zaustavite se i duboko dišite. Da biste spriječili ostajanje bez daha, izbjegavajte aktivnosti koje uključuju mnogo napora. Vrlo rijedak, ali opasan događaj jest zapetljavanje u užadi, mreže, kablove i slično. Ako osjetite da ste uhvaćeni u nešto, odmah potražite svog badija i zatražite pomoć. Istodobno, pokušajte ukloniti ono u što ste zapeli pomoću dobrog alata za rezanje. Drugi incident koji bi se mogao dogoditi jest pucanje pojasa maske. Ako je niste izgubili, pridržite masku na licu jednom rukom dok izranjate. Pomoć i spašavanje. Mnogi načini rješavanja problema uključuju prisutnost ronilačkog badija. Vaša odgovornost prema badiju također uključuje dvije posebne dužnosti. Morate biti od pomoći u rješavanju bilo kakvih problema, ali najvažnije je spriječiti svoje i probleme svog badija izbjegavanjem nastanka kritičnih situacija. Kritična situacija stvara psihološku napetost koja, ako je pretjerana, može iskriviti stvarnost i dovesti do panike. Da biste spriječili paniku, morate ostati mirni, izbjegavati izazove koji su izvan vaših mogućnosti i uvijek kontrolirati svoje disanje. Srećom, vjerovatnije je da ćete drugom roniocu morati pomoći na površini, a ne pod vodom. U tim je slučajevima najvažnije pomoći im da ostanu na površini, navesti ih da dišu i smiriti ih, a istovremeno pomoći riješiti problem. I nakon što riješite problem, morate nastaviti pomagati svom badiju. Ako je potrebno, otkopčite pojas za utek i otpustite ga. A ako se bori sa disanjem, uklonite mu masku s lica.
Ako je iscrpljen, transportirajte ga gurajući ga perajama ili vucite držeći ga ispod pazuha. Ove tehnike zajedno s mnogim drugima predmet su daljne edukacije na PSS-ovom tečaju Spašavanje kod ronjenja na dah, kojega bi trebali pohađati svi ronioci prije nego što se kvalificiraju kao stručnjaci. Da biste se brinuli o ozlijeđenoj osobi kako tijekom ronjenja, tako i u bilo kojoj drugoj situaciji, trebali biste imati osnovno znanje o prvoj pomoći i kardiopulmonalnoj reanimaciji. Ako još niste stekli ovu kvalifikaciju, trebali biste pohađati PSS-ov tečaj prve pomoći i kardiopulmonalne reanimacije. Tečaj prva pomoći CPR koristan je svima, bez obzira jeste li ronioc ili ne. U nekim situacijama, poput gubitka svijesti uslijed nedostatka kisika, sinkopa ili skorog utapanja, disanje čistog kisika vrlo korisno. Taravana je vrlo opasna komplikacija koja se može javiti kod ronioca na dah koji rone opetovano i na velikim dubinama, dublje od 20 metara. To je neurološki poremećaj koji se može pojaviti odmah nakon zarona. Karakteriziraju niz simptoma kao što su paraliza, poremećaj vida, gubitak sluha, vrtoglavica. U nekim vrlo ozbiljnim slučajevima osoba može umrijeti ili pretrpjeti trajno oštećenje mozga i leđne moždine. U slučaju taravane jako je važno odmah intervenirati i u nesrećenom osigurati čisti kisik. Budući izgledi. Sada, samo što niste uskočili u podvodni svijet, naučili ste tehnike, bolje upoznali sebe i svoje vještine. Svladali ste veću samokontrolu i prevladali, zahvaljujući vašoj inteligenciji i sposobnosti, sve eventualne poteškoće. Kako biste sigurno nastavili, važno je, ako ste bez instruktora, uvijek voditi izlete i roniti u skladu sa svojim mogućnostima. Dobro odaberite svoje badije za ronjenje i ne prihvaćajte izazove. Ronjenje na dah je za vas samo zabavan i avanturistički način istraživanja novih horizonata. S iskustvom ćete poboljšati svoje osobne vještine i ograničenja. Svakim sljedećim zaronom postat ćete sve iskusniji i sigurniji u ono što radite. Da biste ubrzali ovaj postupak, pohađajte PSS-ove specijalizacijske tečajeve ili napredni tečaj ronjenja na dah. Vaš instruktor vas očekuje.